kao mene, ja vrlo često činim sve kao zastupnik u Hrvatskom saboru da to tijelo kao i državno odvjetništvo jača. I nemam problem s tim da se usko bavi svakim pa i sa mnom. Nije predsjednik, nije Zoran Milanović krivo shvatio. Ali se pravi da svakim krivo. Nego mu je trebalo da stvori motiv da bi mogao krenuti u još jednu objavu. Kad vas je predsjednik kontaktirao, je li vas on pitao, vas tražio da vas podržite Zlatu Đurđević? Što vam je tada rekao kad je vršio taj pritisak? Neću vam govoriti više o detaljima. Ono što je, ja sam navikao na različite oblike pritiska kada su posredi moje političko djelovanje. Od ljudi iz unutar Hrvatske i od ljudi izvan Hrvatske. Ali ono što sam smatrao ispravnim i što smatram ispravnim, nikada nisam ni na koji način dopustio da prestane biti pozicija moja, a da preuzmem tuđu poziciju. Ne vidim razloga zašto bi to trebalo biti reakcija na to. Trebalo je čuti moju diskusiju o toj stvari. Ništa od toga što sam tamo rekao i što sam ponovio na odboru, na plenumu, se ne razlikuje i niti se razlikuje od ovoga što danas govorim. Ja ne mogu do kraja objasniti kako je došlo do ovakvih poruka. Ništa od toga što se događalo ne može objasniti ovu vrstu poruka. Ja ne mogu pojmiti da neko šalje ovu vrstu poruka ljudima koji imaju drugačije mišljenje, drugačiji stav, drugačiju poziciju. Niti da je riječ između posve privatnih ljudi. Kamoli između ljudi koji obnašaju ustavno definirane pozicije u strukturi trodiobe vlasti. Ja to ne mogu objasniti. Predsjednik Republike je izrazio očekivanja o tome kako bismo mi trebali glasiti i kako bismo se trebali držati. U izravnoj komunikaciji? Zoran Milanović kao predsjednik Republike. U izravnoj komunikaciji sam? U izravnim telefonskim razgovorima sam. Jeste li to tad doživjeli kao pritisak? To pokušaj utjecaja, da. Ako zato... Ali sam mislio da će poštivati našu odluku. Jer mu ništa nismo dali do znanja. Da će biti tako kao što ono očekuje. I razlog po kojeg sam bio suzdržan na odboru za ustav nije bio njegov pritisak. Nego je bio činjenica da moj prijedlog na dopunu zaključka koji je odbor za ustav usvojio nije prihvaćen. Ali ne mogu niti. Kakav odgovor sad očekujete od Zorana Milanovića? SMS, telefonski poziv, ispriku, nastavak, hajde. Ispriku ne tražim. A ne bih je ni dao. Tako kaže sud moje moralne partije. Socijaldemokrat koji govori jezikom hrvatskog tjednika, taj moralni popust ne može imati. Hrvatski socijaldemokrat koji uvodi trampizam u hrvatsku politiku, taj popust kod mene ne može imati. I još mi nešto. Dok se mi borimo za toleranciju u
najrazličitijim smjerovima. Ženomrzaštvo, animoziteti prema manjinskim zastupnicima, izljevi nepoštovanja i predrasuda prema susjednim narodima i državama i kulturalni rasizam. Osta. To mi je tako. Ali za one koji vjeruju i koji su kršćani, bilo katolici, bilo pravoslavni, ovo je vrijeme korisno i pročišćenja. Mi to vidimo bavljenjem banijom kao svoje pročišćenje. A i bavljenjem otporu jezika, klevete, uvrede, mržnje, difamacije i prijetnje. Jezikom nestabilnosti. Mi to vidimo kao način vlastitog pročišćenja.